Bugojanska župa imala je 1991. 11.000 vjernika. Zbog ratne kalvarije, progonstva pa povratka, zbog negiranja zločina nad zarobljenim braniteljima i civilima, zbog nemogućnosti zaposlenja, broj povratnika Hrvata katolika se iz godine u godinu smanjivao. Tako ih je primjera radi 2016. bilo 2552, a danas ih je 1600. Pa evo, prošle godine znači bilo umrlih negdje oko 132, ove godine 2022, znači 94. Vjenčanja, znači u 2021. 18, ove godine znači bilo 13 krštenih, u 2021. 14, ove godine prošle 2022. 18. Ono također što je važno spomenuti da smo negdje preko 310 puta obišli naše bolesne, stare i nemoćne u njihovim domovima. Kao i 2021. godine, znači župa imala 1710 članova, 2022. znači negdje od 950 i nešto obitelji, 1600 članova. Župljani koji su jako vezani za svoju crkvu su uglavnom starije životne dobi. Djeca su im u inozemstvu, ali vole doći u rodni kraj. Pa zaposlat za mlade malo manje. Svi idu vani, eto i moje su tri sina odšla vani, svi rade, jedno u Zagreb, dvojica su u Austriji, tako tu su čekali, tražili nešto slabo i tako, sve ide se vani. Djeca su u Zagrebu, imam dva sina, oni žive gore. I tako, živi se onako dobro, da nisam vani radila, možda bi slabije živjela, ali imam vanjsku mirovinu i malo bolje. Da svećenici apeluju na naše ljude koji su u penziji, nek se vraćaju u našu ljepotu, da uživaju ovdje. Upravo tako, a vaša djeca, to mislim? Moja su djeca još u Stuttgartu i unučad, ali dolaze mi često. A ja sam supruga ovdje, već 20 godina sam se vratio. Ante Pocrnja ima dvoje djece srednjoškolaca, a u slobodno vrijeme bavi se izradom različitih predmeta od drveta. Za crku Svetog Ante je napravio i jaslice. Kaže, taj je dar otkrio u poznijim godinama nakon preživljenog teškog infarkta. Živio sam, hvala Bogu, i od tad mi se javila želja, ideja, dug, evo kao dug Bogu da nešto ovako napravim. I od tada, evo, već 5-6 godina to radim polako. Ne samo jaslice, nego? Pa radim, evo, radim križe, uglavnom su vjerski motivi, radim kućice starinske i tako, što mi god dragi Bog, uglavnom ovo je Božje djelo, ovo je 90% njegovo djelo, moji samo 10%. Župa Bugojno ima i mladih obitelji s djecom. Hoće li oni ostati u Bugojnu, teško je reći, ali nade u tu pozitivnu mogućnost mora biti. Ovdje, znači, u malom selu postoji samostan časnih sestara, znači imamo biblijske susrete, imamo svaki dan večernju svetu misu nedjeljom, znači imamo 5 svetih misa na 2 filijale u župnoj crkvi, 3, tako da oni jako puno dolaze na svete mise, odnosno to im je jedino što je preostalo da svoju utjehu, znači, traže u duhovnom centru, odnosno u župi. Tako da se tu okupljaju pjevači i djeca i ministranti, kao što ste vidjeli na svetoj misi. Na području općine Bugojno još su tri katoličke župe, Kandija, Glavice i Skopaljska Gračanica. U sve tri, koje su u ratu također teško stradale, života katoličkog hrvatskog ima. I to je najbolji odgovor onima koji su naređivali i vršili zločine, a još uvijek se traga za tijelima 15 zarobljenih hrvatskih branitelja i za tijelima isto toliko civilnih osoba.